nameće nam se i odgovor kako da se borimo protiv tih smutnji i iskušenja u vjeri. Protiv sumnji u vjeri, šubuhata, borimo se širenjem ispravnog znanja, edukacijom. Pravilnom i ispravnom edukacijom na pravilan i ispravan način i time se uklanjaju šubhe, uklanjaju se sumnje u vjeri. I drugi način je ojačavanjem imana, ojačavanjem vjere u ljudima, vjerskim metodama koje su prenesene od poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Kur'anu i u sunnetu. A to je etargib, znači spominjanjem vjerskih tekstova koji ljude podstiču na vjeru i pridržavanje za vjeru. Etargib, a to je zastrašivanje vjerskim tekstovima koji prijete džehennemom, prijete kaznom, prijete Allahovom srđbom. Targib i terhib su metode kuransko-hadijske koji ljudima ojačavaju iman i vjeru u njihovim prsima i životima i dijelima. I treća metoda, naređivanje dobra i odvraćanje od zla. Da se širi dobro među ljudima, a da se reaguje na zlo među ljudima. Kako ko može i kakvom se stanju nalazi. Neko rukom, neko govorom, neko srcem. Zavisno od vremena i prostora i situacije kako se...